Draga moja Bel, ti si toliko ispred svog vremena. Ovo je maleno selo. Ti si najdražesnija stvar koju sam ikad vidio. Netko te ne zaslužuje. I prilično uskogrudno, ali to ga zapravo čini sigurni. Došla sam po svog oca. Tvoj otac je lopov. Izađi na svjetlo. Pobjeći ću, obećavam. Gle, djevojka. Tko je to rekao? Bokić. Ti govoriš. Pa naravno, to je i jedino što čini. Tako mi je drago što te upoznah. Hoćeš vidjeti jedan trip? Što se događa kada padne i zadnja latica? Gospodar ostaje zvijer zauvijek, a mi... Postajemo krama. Što si joj učinila? Ništa. Nestani odavde! Nestani! Moraš mi pomoći. Moraš ustati. Ovog proljeća Možda je to ona prava. Ona koja će skinuti kletvu. Barem je spoznao što je to ljubav. Stvarno si pročitao sve ove knjige? Ma ne, neke od njih su na grčkom. Doživite našu priču. Staru kao vrijeme. Rising in the east. Ubijmo zvijer! Ljepotica i zvijer. Budite naši gosti.